Vladu Republike Hrvatske predao pismo upućeno predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću u kojem zbog činjenice da je DORH okrenuo glavu od istrage ovih malverzacija Gabrijele Žalac i ostalih i zapravo da smo ovim uhićenjima od strane europskog javnog tužitelja osramoćeni pred europskim institucijama jer naš DORH i USKOK nisu odradili svoj posao nego su okrenuli glavu, tražim da, jer jedino to vlada može, inače bi mi ovdje u Saboru to pokrenuli, da vlada pokrene opoziv glavne državne odvjetnice Zlate Hrvoj Šipek, a da sam premijer Plenković, s obzirom na ogromnu štetu i ako ćemo gledati u sredstvima kojima su oštećeni hrvatski građani, dakle ako uzmemo sve afere njegovih ministara, članova HDZ-a, a isto tako ako u svjetlu ove najnovije afere pogledamo koliko smo osramoćeni pred Europom, ja mislim da je jedini logičan potez kako bi se zaustavilo urušavanje institucija, ostavka i samog Andreja Plenkovića, jer je jedino to zalog da možemo zaustaviti to urušavanje i krenuti dakle prema jednoj svjetlijoj budućnosti.